Dužijancu od nedavno organizira Udruga bunjevačkih Hrvata Dužijanca i po mišljenju nas, naravno, koji smo sada u organizaciji Dužijance, a i mnogih drugih naših građana, i čak su nas to i pitali da li ima sad napetosti oko Dužijanca ili nema, kako se sada organizira. Ja uvijek sada ponavljam i s radošću ističem da otkad Udruga bunjevačkih Hrvata organizira Dužijancu, tih napetosti je manje, zato što je sada jasno, i to je grad prihvatio i potvrdio kad nas je uvrstio u manifestaciju od posebnog značaja. Zna se da mi organiziramo, ali mi nikada ne bojimo se reći da mi to priređujemo i za sve građane Subotice. I u tom smislu, evo, ove godine smo napravili jedan mali iskorak i to ćemo se truditi u buduće činiti, da smo ovaj veliki bilbord napravili na 4 jezika, dakle na ćirilici, na hrvatskom, na mađarskom i na engleskom, i tako ćemo i naše promotivne materijale u buduće raditi, pa ćemo ponuditi turističkoj zajednici grada, pokrajine, republike, da malo širimo tu priču o Dužijanci koju mi organiziramo. Dakle, isticati da Udruga bunjevačkih Hrvata organizira Dužijancu i da je to običaj bunjevačkih Hrvata, dakle ovo što mi organiziramo, ne sporeći da i drugi organiziraju na svoj način Dužijancu, imaju je, ali ovo što mi organiziramo, to je naše i to mi organiziramo, ali evo, za sve građane Subotice i naravno na sve naše manifestacije koje su brojne, su dobro došli svi građani Subotice. To se osobito ističe ove 3 večeri na trgu, dakle kad je tamburaška večer, pa folklorna večer i naravno Bondašicino kolo i svakako ova svečana povorka od katedrale do glavnog gradskog trga. I svi gosti su dobro došli i mislim da je to prava stvar. I druge manifestacije koje je grad uvrstio kao manifestacije od posebnog značaja, zna se ko organizira, ali naravno da se organizira za sve građane i da su dobro došli svi građani. I mislim da to onda smanjuje te napetosti kada se prizna ko je organizator, ali da je to nešto što obogaćuje grad i što može razveseliti i obogatiti sve građane Subotice.